novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Dobar dan, dobar vam dan, dragi slušatelji HKR-a. Ja sam Željka Šemper, a ovo je emisija Novi valovi dobrote, u kojoj svake srijede govorimo o osobama s invaliditetom. Velika mi je radost u današnjoj emisiji predstaviti ravnateljicu Centra za pružanje usluga u zajednici, OZALJ, gospođu Dijanu Borović-Galović, koja će nas upoznati s procesom transformacije ove ustanove, a kasnije ćemo čuti i dvojicu korisnika, gospodina Tomislava Paulija i gospodina Darvina Sinovčića. Emisija je sufinancirana sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda. Draga Dijana, dobro mi došli i lijep vam pozdrav. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Evo, pozdravljam sve vaše slušatelje, posebno pozdravljam moje korisnike i zaposlenike Centra za pružanje usluga u zajednici OZALJ. Evo, draga Dijana, mi smo se upoznale još negdje 2014. 15. tijekom provedbe projekta Izobrazba kao priprema za posao u ukrasnoj hortikulturi, čiji je nositelj bio Agronomski fakultet Sveučilišta u Zagrebu. I tada je još Centar za rehabilitaciju, tadašnji, ugostio sudionike projekta. I ja sam bila oduševljena i ugodno iznenađena kako je ustanova koju ste vi i tada vodili i sada, to je zapravo ista ustanova, djelovala obiteljski. Recite nam kako je Centar za rehabilitaciju postao Centar za pružanje usluga u zajednici i koja je razlika? Pa evo, Centar za rehabilitaciju OZALJ je smješten bio i sad je još uvijek smješten u prekrasnom gradu, gradu OZLJU, u Kurijama, Zorkovac i Jaškovo. Međutim, Kuriju Zorkovac smo vratili nazad gradu na upravljanje, ostali smo u Kuriji Jaškovo gdje imamo radni centar na poljoprivredi. Znači, mi smo na selu i to smo iskoristili kao svoju prednost, da osobe s invaliditetom, da naše osobe s intelektualnim teškoćama, osim što žive na selu, mogu i raditi, mogu se ostvariti u onim poslovima u kojima oni najbolje mogu pokazati svoj i interes i svoje mogućnosti, i zbog toga smo se i okrenuli poljoprivredi. Imali smo 20 hektara zemlje, imali smo svoje svinje, uvijek u uzgoju imamo oko 20 do 30 svinja koje koristimo za svoje potrebe. Znači, živjeli smo i radili u starim kurijama koje nisu bile prilagođene za jako puno osoba koje su bile smještene. Mi smo u kuriji koja je inače bila za jednu obitelj smještavali od 60 do 80 korisnika i stalno smo nešto ulagali, prepravljali, prilagođavali. Nastojali smo nekako te arhitektonske barijere, te prostore prilagoditi našim korisnicima, međutim uvidjeli smo da to nećemo moći napraviti. Da je to vreća bez dna, da je to vreća beskonačan posao. A opet su sobe bile velike. U jednom trenutku 80-ih godina u jednoj sobi u spavoni nam je spavalo 25 djevojaka, što je stvarno nedopustivo i nezamislivo. Mm-hmm. Ono što smo uvijek nastojali smo svakom korisniku prilaziti individualno, svakom korisniku očuvati dostojanstvo, to nas je vodilo u transformaciju, i očuvati obiteljske vrijednosti. Znači, od Centra za rehabilitaciju, jer ja njega ni ne bi nazvala rehabilitaciju, ako osoba ostaje cijeli život u ustanovi, onda to nije rehabilitacija, to je habilitacija, održavanje nekako njegovih sposobnosti. Mm-hmm. Htjeli smo napraviti Centar za rehabilitaciju, ali to je onda novo ime, Centar za pružanje usluga u zajednici, da krenemo od početka života i pomoći obitelji, očuvanju obitelji, da pomogne svom članu koji je potreban da ima podršku cijeli život, i kasnije našim korisnicima da stvarno postanu osobe kojima je nama u cilju bilo da im dostojanstveno prožive svoj život. A to znači da mogu živjeti na onaj način na koji žele, da ih osposobimo aktivnom podrškom da rade pa i najmanje poslove
koje oni mogu raditi. Eto, to nam je nekako bilo vodilja da krenemo u transformaciju našeg centra, znači prostorni uvjeti, možda ustanove koje imaju bolje prostorne uvjete i arhitektonske uvjete i nalaze se negdje u gradu, mi smo bili dosta izolirani i imali smo loše uvjete, pa nas je eto nedaća potjerala da krenemo i da našim korisnicima, ali i dok smo bili u domu, naravno u domu morate uvijek imati nekakve norme i morate poštovati nekakav red, jer ne bi mogli održavati 80 ljudi na jednom mjestu, mora imati pravila i mora raditi po pravilima, ali i to, znate, to je razlika između onih dječjih domova i domova umirovljenika, jer jednog dana će iz dječjih domova djeca izaći i živjet će svoj život. A u domu umirovljenika ljudi su proživjeli nekakav svoj vijek. Naši korisnici koji su došli u tu ustanovu na kraju svih puteva, pogotovo gdje nam je bio Zorkovac, oni su ostali cijeli život, a to nije bio njihov odabir. Da, evo, to ćemo kasnije i čuti u primjeru gospodina Tomislava Paulija. Evo, za kvalitetan proces transformacije i deinstitucionalizacije ustanova socijalne skrbi nije dovoljno samo znanje i novac. Potrebno je srce koje je zainteresirano za dobrobit svakog korisnika i njegove obitelji. Dok ste imali smještaj u ustanovi, kod vas su bili korisnici iz različitih dijelova Hrvatske, a u procesu deinstitucionalizacije oni su vraćeni odgovarajući smještaj, ali u svoje domicilne sredine. A vi ste počeli na kvalitetan način smještavati u stanove ljude sa šire karlovačkog područja, ako se ne varam, jel tako? I kako je to teklo? Kakve su ste aktivnosti zadržali? A što ste novo ipak uveli? Pa evo, to nam je bio cilj, da svakog korisnika vratimo u ono okruženje u kojem je i rođen i gdje mu živi većina obitelji. Pa znate i sami, kad se neko odseli u Ameriku, u Njemačku i sve, da pod kraj života ipak želi doći u svoju domovinu, da želi u svoj rodni kraj gdje je rođen, i tako smo i mi osjetili kod naših korisnika da oni pate za svojom okolinom, za svojim rodnim krajem, i to smo nastojali onda i napraviti. Znači, vratili smo te naše korisnike. Evo, imali smo dva korisnika iz Slavonskog Broda koji su samo im je bila želja da odu na nogometnu utakmicu Marsonije, da budu sa svojim prijateljima s kojima su bili od djetinjstva, i to smo im uspjeli ostvariti. Mm-hmm. Eto, tako smo i većini. A opet, bila je velika potreba da korisnici kojima su roditelji na kraju života, koji jednostavno nisu imali gdje ostati, da dođu kod nas, ali da ostanu tamo. Naravno, da je bilo potrebno napraviti, kad smo radili transformaciju, onda smo se vodili time da korisnici koji su odrasli u nekakvim seoskim uvjetima, da i ostanu na selu, da imaju tu širinu, da. Ali korisnici koji su iz grada, oni su željeli sve dobrobiti grada, željeli su otići i na Koranu se prošetati, i na možda na nekakvu kazališnu predstavu, sjesti u nekom kafiću, prošetati se po ulicama grada, i to smo im omogućili. Znači, njih smo stavili u gradu, bio nam je cilj da napravimo, znači, stambene zajednice i u ruralnom području i u gradskom području. I koliko imate stambenih zajednica? 19 stambenih zajednica. 19 stambenih zajednica, 83 korisnika koja su sad momentalno smještena. Da bi sve to mogli ostvariti... Pa tu ste možda čak i vodeći u Hrvatskoj onda. Pa jesmo. Mislim da ima i Stančić i Zagreb, ima, samo oni imaju puno više korisnika su imali od nas, ali imaju tu negdje isti broj korisnika onda sad u stambenim zajednicama. Ono što je bilo potrebno, to je i naše osoblje koje je naviklo raditi u domskim uvjetima. Pod istim krovom sve. Tako je. Trebalo ih educirati, i od tud smo krenuli. Edukacija osoblja i razgovori s roditeljima, stjecanje povjerenja roditelja i obitelji da će njihovim djeci, da će njihovim biti puno bolje. Tu je bio onaj strah koji su prošli već i Centar za rehabilitaciju Stančić i Centar za rehabilitaciju Zagreb.
strah od nepoznatog, a svi mi imamo strah od nepoznatog i nismo znali kako će to završiti i da li će ti korisnici se morat nekad vratiti kad neće biti novaca. Nismo znali na koji način i tu je trebalo zadobiti povjerenje, ali mi, ja moram reći, imamo prekrasne obitelji, roditelje koji imaju jako puno povjerenja u nas i oni su jednostavno rekli: mi prepuštamo vama da to sve odradite. A naravno, kad smo krenuli u edukaciju osoblja, to je bilo najvažnije, prilagoditi svakom korisniku opet osoblje koje će mu biti i ko se međusobno paše. Da. Evo, imali smo slučaj da su u jednom stanu korisnici su rekli da ne žele živjeti sa tom asistenticom. Naravno da smo sagledali i njenu stranu i njihovu stranu i promijenili smo je. Mm-hmm. Tako da smo tu otvoreni onda za sve. A vjerojatno i njoj bilo teško u toj zajednici gdje nije, jel? Tako je. Onda je najbolje naći najbolje rješenje. I ono što je još uvijek nam, mislim da tu malo, nismo do kraja ispoštovali sve želje naših korisnika, s kim će ko živjeti. Uh-huh. Ono što smo znali i dogovarali, neki put pogriješite, neki put vidite da jel u našim stanovima žive 4-5 korisnika, pa vidite onda nakon izvjesnog vremena da jednostavno korisnici ti nisu dobri u zajedničkom životu, da se treba promijeniti, ali sve su to nijanse koje se trebaju tokom rada iskristalizirati i onda i naravno i radnici koji su educirani onda to mogu i napraviti. Tako je, pratiti, primijetiti da na vrijeme. Da. Jer grešaka uvijek ima. Da. A dajte mi recite, znači oni su u tim stambenim zajednicama, međutim ne sjede sad u tim stanovima ili u tim, nego oni, sjećam se iz onih prvih vremena ovoga da je bilo rečeno da mogu čak iz grada doći pa si komadić vrta obraditi kod vas. Tako je. Napraviti deinstitucionalizaciju, napraviti opet malo ustanovo u tim stanovima nije. Ovo što je sad korona prošle godine nas je jako unazadila i malo nas je, ali nadamo se kao i svi drugi, svi smo bili izolirani pa su i naši korisnici bili izolirani, ali cilj nam je bio na Jaškovu napraviti veliki radni centar. Mm-hmm. Radni centar, i zbog toga smo i dobili Europski infrastrukturni projekt oko 8 miliona s kojim smo uredili i uredit ćemo prvi dio gdje su nam bili svinci u radionice za proizvodnju soka, za sušenje voća i povrća. Vi imate one stare sorte jabuka, sjećam dobro. Tako je, koje ne treba špricati, znači nisu tretirane, a i mi smo se okrenuli ekološkoj poljoprivredi, dobili smo certifikat ekološke poljoprivrede, znači da nam je sve što radimo ipak prirodno i tu želimo zaštititi. I to uspijevate distribuirati negdje? Ne, za sada sve mi pojedemo. Za nas ima puno, 83, i onda taj uspjeh, to kad korisnik od početka zasadi nešto, evo sad je baš ovo vrijeme kad flance sade u zemlju, kad gledaju da to naraste, kad tretiraju, obrađuju, pljeve, i onda na kraju poberu plodove i odnesu u svoj stan i to pojedu, pa to je nešto prekrasno. Evo, to vas drži, jer vidite da oni to mogu i da je to svakodnevno dolazi jedna grupa ko može na radne aktivnosti na poljoprivredi, ali smo imali i zapošljavanje na otvorenom tržištu rada, znači baš pravo zapošljavanje, tako ili? Je, tako je, u skladištima. U skladištima, jel smijem reći, Kauflanda i... ja stvarno moram reći da su nas iz Kauflanda sami pozvali, tražili da, i jako lijepi smo odnos uspostavili s njima i svakodnevno ih vozimo. Dobro, sad u ovo vrijeme korona smo malo to stavili na čekanje da ne bi, ali mi smo se sad cijepili pa će se to moći nastaviti, ali naši korisnici su odlazili u
Jastrebarsko u njihovo skladište na razne poslove, od ljepljenja etiketa, preslagivanja skladišta, jako su se dobro uklopili. Mm-hmm. I radimo naravno klasično za DM, tu stvarno isto etiketiranje proizvoda, i tu vam je onda i radost tog, ja mogu, ja radim, ali za to dobijem adekvatnu plaću. Da, evo baš i lijepo. I za to si mogu onda nešto i kupiti. Eto. Evo. Evo sad bi najavila snimku gospodina Tomislava Paulija, koji će nam opisati svoj put dolaska u Centar za pružanje usluga u zajednici Ozelj. Dobar dan svima, ja sam Tomislav Pauli, korisnik sam prije bilo centra Vojnić, tamo sam bio 2,5 godine, tamo mi nije odgovaralo, korisnici su bili jako bolesni i odmah drugi dan sam poduzeo postupak za drugi dom. I nazvao sam Josipa, socijalca, i on mi je odmah pokrenuo postupak, što sam čekao 2,5 godine, ali bio sam uporan i jednog dana 9.8. otišao sam za Ozelj. Tu sam upoznao gospođu Ljerku Ladiku, koja me dočekala, i asistente, što mi je palo jedan veliki kamen sa mene i vidio sam da je to prava stvar za mene. Evo, tamo sam sada 3 godine, vrlo se dobro osjećam, zadovoljan sam, bio sam u Ozlju, pa su me preselili za Karlovac, tamo sam samostalan. Sve radim, idem u trgovinu, obavljam svoje poslove i tako dalje. I ja se nadam malo, i radio sam u Kauflandu, pardon, i malo nas je ta korona zeznula, pokrenuo sam postupak za radnu sposobnost, a ja se nadam da će mi se i to vratiti, i da se osamostalim, i da se zaposlim, i da stvorim svoju obitelj, odnosno familiju, i da budem sretan u svom životu. A dok sam bio u tom domu, to uopće ne bi bilo moguće, jer ja tamo nisam, to je bilo katastrofa. Tamo da sam ostao, pa joj, završio bi, pitaj Boga kadi, već bi poludio sam, drugče nisam mogao. I to je to. Hvala svima. Evo, predlažem da sada predahnemo uz pjesmu Zelena trava doma mog. Novi valovi dobrote. Poštovani slušatelji, u emisiji Novi valovi dobrote nastavljam razgovor s gospođom Dijanom Borović-Galović, ravnateljicom Centra za pružanje usluga u zajednici Ozelj. Evo, gospođo Dijana, Centar Ozelj smješten je u Staroj Kuri, kako ste spomenuli, okružuje ga prelijepo imanje i veliki komad zemlje, koji itekako našlo svoje mjesto u ovim novim uvjetima. Što se sve i tko sve radi na imanju? I navedite nam i neke primjere suživota sa zajednicom, evo to već jako dugi niz godina, i dok ste još bili Centar za rehabilitaciju, a za što ste dobili i javno priznanje grada Ozlja. Pa evo, osim naših korisnika, mi imamo zaposleno i radnike na poljoprivredi, koji uglavnom 2 radnika na poljoprivredi, koji rukuju poljoprivrednim strojevima da se ne bi korisnicima šta dogodilo, i to je veliki traktor, evo, koji smo dobili u infrastrukturnim projektom, smo kupili traktor i na to smo jako ponosni, jer nam je traktor bio star, kupili smo ga 1978. godine, izdržao je do danas, ali sad imamo novi prekrasan traktor i jako smo veseli zbog toga. Osim toga, s našim korisnicima rade 2 agronomice, radne instruktorice, koje su jako vrijedne, jedna je za voćarstvo, jedna je za povrtlarstvo. I ja moram reći da su nam one unaprijedile naš rad, da znači osim naših rehabilitatora, mi imamo i stručne osobe koje znaju šta napraviti na toj zemlji i kako tu zemlju najbolje staviti u funkciju, ali i kako naše korisnike onda naučiti od sadnje biljke do pobiranja plodova. Evo, s našim projektom, socijalnim projektom, smo imali jednu aplikaciju smo napravili, naši korisnici imaju mobitele i tu aplikaciju na mobitelima koja ih podsjeća što u kojem trenutku trebaju napraviti. Znači, ako i nema kraj njih agronomice, oni znaju na koji način će u tom trenutku postupiti u radovima na zemlji. To nam je jako vrijedan instrument kojim sada oni, kojih osamostaljujemo, da jednog dana ih možda zaposlimo na nekakvom gospodarstvu poljoprivrednom, isto tako da
da pokažu šta znaju, šta mogu. Pa mi jako dobre odnose sa zajednicom imamo, Ozalj nas je jako lijepo prihvatio, Karlovac nas je jako lijepo prihvatio i Karlovačka županija. Naši korisnici, evo, imamo jedan primjer gdje su ostvarili i oženili su se. Živjeli su u jednom stanu ispod crkve i svaki dan su gledali kako nam, svaku subotu su gledali kako se vjenčavaju parovi i došli su nam sa željom da bi se i oni oženili i to smo realizirali i to je proglašeno kao događaj važnosti za grad Ozalj i svi su nam pomogli i na starom gradu Ozalj smo napravili prekrasno vjenčanje. Naš velečasni je bio prekrasan, stvarno nam je eto, puno pomogao u svemu tome, ali zajednica je ta u biti, mi smo je nekako prilagodili nama i to nam je jako važno. Prvo vrijeme je bilo zašto, šta ćete napraviti tom transformacijom. Danas kažu zašto smo bili protiv toga, pa oni su dio naše zajednice, oni su dio nas, oni mogu kao i mi. Naravno, njima treba u svakom trenutku podrška, ali svima nama u jednom trenutku treba u podrška. Nečemu, tako u nečemu. Da. Tako da, eto, oni su dio te zajednice i naši susjedi su. U jednom trenutku se čak dogodilo da su naši korisnici bili podrška svoje susjedi koja je imala moždani udar i koja je treba u tom trenutku pomoć. Tako da, obilaziti, otići u dućan. Tako, otići u dućan. Tako da, evo, tu smo stvorili onda nekakve odnose. I nadamo se da smo dobar primjer našem gradu i našoj županiji i tako se nadamo da ćemo i ostati. Evo, a ovo priznanje grada Ozlja? Pa priznanje grada Ozlja nas je jako razveselilo jer znamo da smo onda dio i da su nas vidjeli, da smo dio njih, da možemo i možemo puno više. Evo, kad je bila osvajanje za Guinnessov rekord štrudle, najduže štrudle koja je osvojila Guinnessov rekord, mi smo bili aktivni sudionici toga. Sad se svake godine održava Štrudla Fest, mi smo opet aktivni sudionici toga. Osnovali smo i trku Run of Heart, gdje je inkluzivna trka, gdje učestvuju i djece iz škole i vrtići i ljudi bez invaliditeta i ljudi s invaliditetom. A onda smo otišli korak dalje pa smo putem opet Europskog socijalnog fonda bili partneri na jednom projektu gdje smo naše korisnike naučili i osposobili za majstore štrudle i štrukle, što je važno za naš kraj. Znači, naše selo je selo Štrudle i mi smo onda htjeli i sa tim učilištem smo napravili projekt i eto, osposobili smo 5 korisnika za majstora štrudle i štrukle. U lokalnom restoranu su imali isto tako praksu. Znači, svi smo povezani. Dio zajednice. Da, evo, da, svi smo povezani. Onako kako bi to zapravo trebalo biti. Tako je. Evo. I zaista mi je drago da ste mi danas tu i da mi to sve posvjedočite našim slušateljima, jer nekako svi ono misle, ma joj, oni su tamo negdje, jel? Da. Međutim, evo, zaista se može biti dio zajednice i najnormalnije živjeti. Predlažem da sada poslušamo i gospodina Darvina Sinovčića, korisnika centra, koji će nam posvjedočiti o svom životu u stambenoj zajednici. Počeo sam živjeti u gradu. Prvo sam bio jednom, pa sam se preselio na drugi stan. Da sad živim sam, bez podrške. Nema tenata u stanu. To je Krešo, Čubra i Damir. Da se dobro slažemo svi skupa. Sam idemo u kupnju. Da je zastupno i asistenci. E, i još mi tu u Šparu, kad dođem u Špar, onda mi malo i predovačice pomognu, pa sam se zahvalim predovačicama. Pa idem, pa mi malo i ove pomognu u dućanu. Kako se sam šećem po gradu, to je baš mi lijepo. U vrijeme korone nisam mogao vani. Bio sam samo u izolaciji. Radio sam u Kauflandu i došla je korona.
jedva čekam da idem ponovo raditi. Da imam svoje novce i kupio bi ono što treba. Hoćemo. Kupio sam televiziju, kameru, DVD i ventilator od svojih novaca. U to prije domu nisam nikad imala. Da sam idem šetat po gradu, da se tim mjerima dogovorim ko će ko delat. Godine sam štedio novce za more i došla korona. Ove godine nadam se da ću ići. Nadam se da će korona otići. Da sam se cijepio po dva puta, pa sam primio dvije doze cijepljiva. Kad je bila korona, nismo baš išli puno po gradu, pa smo se čuvali. Sam se budim, sam idem spavat, gledam televiziju, kaj hoću gledati, tak. Niko ne lučuje za mene. I tako treba biti. Noći Darvin, živim u Kavalcu, u gradu. Evo, na početku sam rekla kako je za kvalitetan proces deinstitucionalizacije i transformacije nije dovoljno samo znanje i novac. Potrebno je i srce koje je zainteresirano za dobrobit svakog korisnika i njegove obitelji. Vi to svakako imate, vjerojatno i tim ljudi oko vas. Vidite, imate i oko koje vidite potrebe. Tako ste krenuli s rehabilitacijskim postupcima koji su u Karlovcu bili potrebni djeci s teškoćama u razvoju, a sada projektno krećete i na područje grada Gospića. To je također jedna lijepa priča, pa je molim vas podijelite s nama. Eto, uvijek nam je bilo važno nekako gledati da obitelj ostaje očuvana. Godinama smo gledali kad su mala djeca dolazila u Zorkovac, kad su se odvajala od obitelji, a nama je sad cilj stvarno očuvati obitelj, obitelji pružiti podršku. To možemo samo tako da na taj način smo i napravili. Osnovali smo tim za ranu intervenciju u kojem su rehabilitator, logoped, socijalni radnik, fizioterapeut i psiholog. I nismo ostali u svojim prostorima, već smo kupili auto, projektima smo kupili auto i to nam je bio prvi zadatak i krenuli smo na područje županije. Znači one obitelji, oni roditelji koji nisu imali podršku u Ogulinu, u selima Saborskom, negdje u Slunju, u Žumberku, eto, mi smo došli do njih i mi smo njima pružili podršku, mi smo bili ti koji smo nastojali da onda omogućimo da obitelj ostane zajedno i da dijete krene u život sa podrškom onom od rane intervencije, psihosocijalne podrške, pa kad krene u redovne škole, pomoć pri uključivanju u redovne škole. Vidjeli smo da je to jako potrebno da imamo u svim segmentima djetetova života podršku. Naravno, tu smo uočili i da je Gospić i Ličko-senjska županija bez nekakve adekvatne pomoći i da je jako potrebno organizirati službu i rane intervencije psihosocijalne podrške i nadamo se da ćemo uz UNICEF to uspjeti. I naše ministarstvo koje nam je pružilo priliku da na ovaj način na koji smo napravili doprijeli do svake obitelji na terenu, u selu, naše mlade kolegice koje su prekrasne, mlade rehabilitatorice, logopedi, evo ja stvarno moram, imamo ne jako kvalitetno osoblje, nego što ste rekli i osoblje koje radi osim znanja i srcem i ništa im nije teško. Stvarno, tim mladim kolegicama nije teško bući čizme i otići na selo do nekakve kuće koje čak ni autom ne mogu doći, ali eto, odšetaju i pruže i obitelji i djetetu podršku. To je ono što je vrijedno i što nas drži. Vjerujem, i onda svaki uspjeh zapravo je velika radost. Tako je. Evo. Gospođo Dijana, još uvijek su podijeljena mišljenja ljudi oko deinstitucionalizacije, jer ipak moramo priznati nisu u tome svi uspješni i ponekad se zanemaruju neki važni aspekti života i mogućnosti osoba s invaliditetom. Jel? Nije baš da ćemo bilo koga, bilo gdje staviti, sami ste rekli, jel? Da. I njihove međusobne kompatibilnosti i kompatibilnosti sa asistentima. Tako je. I recite nam sada, evo za kraj, u duhu naslova naše emisije Novi valovi dobrote, što vas je vodilo sve ove godine koje ste uložili u dobrobit odraslih osoba s intelektualnim teškoćama, ali i djece s teškoćama u razvoju njihovih obitelji?
ono što nas je stvarno vodilo, to je zaštititi dostojanstvo svake osobe. Ostaviti da svaka osoba ima pravo na izbor života kakav želi i kakav može. Naravno, pomiriti tu njihove želje i njihove mogućnosti, to smo mi. To smo mi stručno osoblje koje će to napraviti, ali u njihovom najboljem interesu. Mm-hmm. To nam je nekako važno. I njihovu suglasnost. Da. I nekako smo željeli postići da se invaliditet ne smatra deficitom. Mm-hmm. Već da obitelji da se niti obitelji, niti osobe ne osjećaju nemoćne, već da tu pasivnost nastojimo svesti na minimum, da ih osnažimo, da osobe razumiju svoje vrijednosti. Evo, čuli ste da su oni za svoje novce nešto kupili, da se osjećaju važnim jer su radili. Oba dva naša korisnika su u cijelom svom životu, osim toga što žive negdje drugdje, ne u domu, radim ono što hoću i radim. Taj rad, ta važnost rada, da se osjećaju korisni, to je nešto, mislim, što je njima najvažnije, i da ih osnažimo. Jer vi kad isto tako u dijete uložite, od rane intervencije, psihosocijalne podrške, sve, onaj period kad oni odrastu je često bio prepušten samim sebima i na kraju su završavali u domovima. Kad smo u sve uložili, na kraju i financijski, ako gledate, da li je to isplativo? Ne. Čovjeka treba omogućiti mu da živi jedan život koji će se osjećati korisnim. Mislim da je to najvažnije. Evo, zahvaljujem vam, draga Dijana, na današnjem gostovanju. Poštovani slušatelji, hvala što ste i danas sa HKR-om plovili na novim valovima dobrote. Nadam se da će vas lijepe crtice iz života Centra za pružanje usluga u zajednici Ozalj potaknuti da učinite nešto lijepo osobi s invaliditetom koja živi u vašem mjestu, kvartu ili ulici. Vidjet ćete da ćete, kada to budete činili, upravo vi biti u najvećem dobitku. Današnju emisiju za vas su ostvarili novinarka Ivana Markić, glazbeni urednik Slavko Nedić, tonska i video produkcija Mihael Varenica, a za vas sam je pripremila, uredila i vodila ja, Željka Šemper. Ugodan vam ostatak dana uz program Hrvatsko-katoličkog radija. Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.